Srešćemo se nakon 3. rata. Napokon, bit će jednostavno nastaviti sa životom. Kamen će opet biti kamen tvrd pod krunicom zuba. I rijeka škakljiva između obala. Odroni poplave vratit će se u zemlju i parkete. Sve će umirati prirodnom smrću. Zidovi od vlage, prozori od termita. Nakon 3. rata nasumce će se izabirati pogodni ljudi za popunjavanje obiteljskih fotografija. Tranziter u gornji desni kut, ruku preko njezine, jedna mlada agava kraj braće i osmijeh. I idući molim. Srešćemo se u razmjeni gradskih dobara. Ja ću nositi kupolu koja se našla na našoj cesti, ti ćeš vući toranj koji se zabio u vašu livadu. Oboje ćemo plakati za asfaltom i travnjakom. Srešćemo se jer se ne možemo mimoići. Jer netko mora popuniti tramvajsku liniju da je ne ukinu. Jer nakon 3. rata u sivoj uniformi svi mrtvi izgledaju isto. Neobrijani su i imaju 35. Boja šarenica prema važećim ton kartama sistema. RAL 5009. Bole me 2 posude RAL 5009 hermetički zatvorene i prebačene u skladište nepoznatih trgovaca. RAL 5009 gusto se pjeni u arteriji srca. Sve druge ulice smirili su vapnom. Tako je čisto i spokojno. Ali kamo će mravi? Nakon svega, sjediti na pločniku posve je sigurno. Nema zalutalih pasa i šinteri nemaju razloga navraćati. Sada je sve domaće i pripitomljeno kao veliki počišani oblak. Tvornice duhana sveta su mjesta. Ti si možda nadglednik velikog pogona. Mogu te čuti kako u daljini pjevaš uz bijeli šum radija, zagledan u pokretne trake, posljednja živa bića. Slatko im govoriš u treperave uši. Brže, brže gusjenice, moj dimni leptiri, ovo je proljeće ključno. Obogatit ćemo se smirujući fantomske drhtaje ruku i prodajući upaljače po trostrukoj cijeni.